Na početku Domovinskog rata na Hrvatsku se obrušila golema vojna sila Jugoslavenske narodne armije, koja je po broju tenkova i oklopnih vozila bila jedna od vodećih u Europi. Iako slabo naoružani, posebice težim naoružanjem, hrvatski su se branitelji uspješno suprotstavljali i često neznatnim sredstvima zaustavljali tenkovske prodore. Pri jednom takvom nasrtaju kod Iloka 7. srpnja 1991. hrvatski su gardisti uništili jedan neprijateljski tank i oklopni transporter. Tank T-55 pogodio je Zoltan Hadrava iz 3. bojne 1. gardijske brigade popularnih Tigrova, a prema zapovjedi Dražena Šimunića. Bio je to prvi uništeni neprijateljski tank u Domovinskom ratu. Tijekom daljnjih borbi, a posebice oko Vukovara, uništena su mnoga neprijateljska oklopna vozila. S vremenom je Trpinjska cesta na ulazu u Vukovar postala pravo groblje tenkova. Isto tako, neki od hrvatskih bojovnika postali su pravi lovci na tenkove i ubojice čeličnih grdosija. Jedan od najboljih bio je Andrija Andabak, junak Domovinskog rata, kojemu je priznato uništenje 32 tenka i oklopnjaka. Prve uspjehe postigao je u Slavoniji tijekom obrane svoga Nuštra. Andabak je vrlo brzo postao iskusan u protuoklopnoj borbi i vješt u upotrebi protuoklopnih raketa tipa Maljutka. Uskoro su on i njegova postrojba postali poznati zbog mnogobrojnih uništenih tenkova i oklopnjaka. Do potpisivanja primirja u Hrvatskoj sam je uništio 29 čeličnih grdosija. Zatim se Andabak priključio obrani Bosanske Posavine, gdje je uništio još 3 tenka prije nego što je poginuo 7. srpnja 1992. Bilo je to upravo na obljetnicu prvog pogotka u neprijateljski tenk u Domovinskom ratu. Danas Andabakovo ime nose protuoklopni odjel 5. gardijske brigade, kao i priznanje koje se dodjeljuje svakomu tko uništi 3 ili više oklopnih vozila.